dragonom, sunce, na nebu zasjalo, zrak je po čitavom svijetu prosulo, majčicu zemlju i ljudska srca ugrijalo. Gle sad skidam kapu, šal, rukavice, zimsku jaknu. Obuvam nove tenisice i krećem u šumu. Tipa tapa, tipa tapa, tipa tapa. Što to stoji na putu? Vidim trublju žutu. To je jaglac svima znan. Dolazi na prvi proljetni dan. Jedan korak straga stoji i jedna visi baba. Njene latice bijele, toplom suncu se vesele. A lijevo dvije ljubičice, njihova duša od radosti kliče. Na sve strane cvijeće raznog kroja, sve u mirisu i lijepih boja. Visi baba mala, zvoniti je stala, cim cim cim, don don don, čujte mali zvon. Tra ta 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 ta, jaglac trublju hvata, hoja haj, hoja haj, zimi sad je kraj. Mala ptica ševa, veselo nam pjeva, piruli, pirulu, proljeće je tu. Valja se dalje poći, ne bi li još to otkrile moje oči. Tipa tapa, tipa tapa, tipa tapa. Kraj brloga sad stojim, nešto se u njem miče, pa se bojim. Nešto čupavo i smeđe, prema meni se kreće. Djete, drago, već proljetni je dan, a ja sam još tako pospan. To medvjed je bio i zimskog sna se probudio. Strah s lica maknem i dalje se odmaknem. Odjednom sve oko mene krene zujati, brujati, šuštati, klepetati. Ježi kornjača se iz lišća čuju i oni se iz zimskog sna ustaju. Ptice na nebu k nama lijeću, u novo proljeće dolijeću. Žabe iz potoka krekeću, mladi janci blekeću, me! Drago nam sunce na nebu zasjalo, zrake po čitavom svijetu prosilo, majčica zemlju i ljudska srca.